Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dalmacija moga oka. I ovoga smo puta pripremili zanimljive kulturno-povijesne priče. Ostanite s nama. U Trogiru je proslavljen Dan grada i blagdan Svetog Ivana Trogirskoga. U nastavku donosimo djelić atmosfere sa svečane proslave, prije svega poruku s oltara. 14. studenog, Dan grada Trogira i njegovog zaštitnika, Svetog Ivana Trogirskoga. Veliki dan za UNESCO-ov grad, grad sretnog trenutka. Kao i svake godine, snažna poruka s oltara, a na početku obraćanja, podsjećanje na život nebeskog zaštitnika Svetog Ivana. On je ovdje živio, ovdje djelovao, ovdje je umro i ostavio sebe i svoj život kao najbolje nasljeđe, kao najveći kapital koji mi danas trebamo imati dok njega častimo. Jer ova proslava nije samo proslava i spomen nečega što se nekada jednom davno zbilo i da je ovdje Sveti Ivan živio prije 1000 godina, nego je ovo proslava života, jer on ostaje trajno naš zaštitnik koji je među nama i koji nam je ostavio živi život, koji trebamo danas mi živjeti i danas nasljedovati. Zato nam ostavlja kao trajni spomen ne samo svoje relikvije koje častimo, koje nosimo u ophodu, koje poštujemo, ljubimo, nego nam je kao najdragocjeniju relikviju ostavio svetost svoga života, svetost kojom i danas miriše i treba mirisati ovaj grad i ovaj narod koji ovdje živi. Sveti Ivan je živio u burnim vremenima 11. stoljeća, potom na prijelazu 12. u vremenima teškim, vremenitim i za crkvu, i za ovaj grad, i za onda cijeli hrvatski narod. A kao biskup učinio je beskrajno mnogo, što možda jedan običan smrtnik može tek zamisliti. Ali on nije bio samo običan smrtnik. On je bio čovjek Božji, čovjek vođen Božjom milošću, čovjek kojega su poticala Božja nadahnuća da skrbi o njemu povjerenom puku, i ne samo ovom puku gradu Trogiru, nego znamo dobro da je djelovao na dobrobit cijelog kućanstva ovoga kraja i cijele Dalmacije. Živio je nekada u prijelomnim vremenima, kada je Hrvatska i hrvatski narod od samostalnog naroda koji imao svoje vladare, svoje kraljeve, dične kraljeve toga vremena, malo pomalo došao pod upravu mađarskih vladara. I ne možemo reći da nije bilo otpora, ne možemo reći da je to bilo svejedno, jer htjeli ili ne htjeli, imamo pravo i na ponos i na svoje vladare, na njihovu vlast, imamo pravo na slobodu i samostalnost, imamo pravo biti ponosni na ono što nam je Bog dao da živimo u svojoj slobodnoj domovini. No i u tim vremenima koja su bila prijelazna, normalno da je bilo otpora, bilo je straha, bilo je bojazni za budućnost. Što će se dogoditi kad dođu ti novi vladari? Trebamo li ih prihvatiti ili ne? Trebamo li pružiti oružani otpor i tako dalje. I ne možemo reći da našem puku nije bila draga sloboda, ideja o slobodi i samostalnosti. I da uvijek nije bilo straha da će nas neke velike ili veće sile progutati, da će nas opustošiti, da će nas opljačkati. Bilo je zato i pokušaja, ideja da se tim snažnim silama izvana da se suprotstavi oružjem, da se grčevito brani ugrožena autonomija i sloboda. No naravno, unutar tih previranja koja su bila društveno-političke naravi, bilo je tu i svetih osoba poput Ivana koji su zagovarali ono čudesno rješenje koje je počivalo na istinskom unutarnjem stavu vjere.
Jer nije bilo dovoljno samo zaštititi se ili osloboditi se od nekoga izvana. Nije bilo dovoljno imati samo nekakvu vojnu moćnu silu, nešto vojske, oružja da se zaštiti sloboda. Ivan je bio svjestan da se slobodu, neovisnost, one istinske vrednote brani iznutra, iz srca naroda, iz njegova bila, iz njegova života. Ne brani se to samo izvana i ne brani se samo političkom, vojnom, gospodarskom ili nekom drugom moću. Jer gdje se pojavljuje takva moć i takva slava, gdje ljudi osjete da ima mogućnosti i prostora, zarade, probitka, da može doći do političke moći i ugleda, ljudi se polakome počnu se boriti za vlast i prevlast, zaborave jedan drugoga da su braća, počnu se, a toga je bilo u vremenima kad je Ivan došao za biskupa, počnu se boriti iznutra za prevlasti. Tko će doći do koje pozicije, koja obitelj do koje časti, vlasti, utjecaja, moći i raspodjele dobara. Zato Ivan je dobro znao da je u ovim teškim kriznim vremenima uvijek bilo onih koji su lovili u mutnome, koji su igrali svoje igre, koji nisu željeli istinsko dobro naroda, nego eventualno dobro svoje obitelji, dobro svoje frakcije, dobro svoje skupine, a nisu htjeli dobrobit cijeloga grada i dobrobit cijeloga naroda. Zato je trebalo imati mudrosti, trebalo je razbora i pameti da se u takvim vremenima nađe ispravna odluka, ispravno rješenje koje neće dovesti do toga da potom pati narod zbog krivih odluka moćnika. Da narod bude žrtva ratova, pošasti, nedaća, katastrofa, oskudica, zato što je nekakav moćnik povukao krivu odluku. U takvim vremenima, draga braćo i sestre, Bog je ovom gradu i cijeloj Dalmaciji podario našeg sveca i zaštitnika, svetog Ivana. A sveci uvijek imaju rješenja. Oni uvijek znaju što im je činiti i što je to dobro za ljude i na što ljude trebaju poticati. Sveci to uvijek znaju radi toga što žive sveto pred Bogom. I onaj tko promatra i razmatra lice Božje, on zna što mu je činiti za dobrobit naroda i čovjeka. I premda nije bio Hrvat, došao sa strane kao monah u papinskoj delegaciji, ali on je ljubio ovaj grad, on je disao za ovaj grad i za cijeli narod koji je njemu kasnije bio povjeren i njegovoj skrbi. Jer svetac ne može biti parcijalan, svetac ne može biti pristran. On kao čovjek Božji dobro je znao što je to dobro za cijeli narod. Koji su to istinski izbori koje narod mora u sebi, u svojoj duši povući da bi mogao ostati i opstati pred licem povijesti. Kao takav, a imao je kontakta s mnogima, s kraljevima i velikašima, nije bio Ivan Ulizica, nije bio dodvorica, bio je čovjek koji je mogao pred svakoga stati licem u lice, jer je nosio Božju poruku, poruku mira, poruku ljubavi i zajedništva. Bio je čovjek koji je poštivao zakonitu vlast, te su ga uvažavali hrvatski vladari, hrvatski kraljevi, i njegovo se dično ime nalazi na njihovim ispravama, što svjedoči o njegovoj važnosti u tim vremenima kada je bio svjedok tolikih važnih odluka. Ali on nije bio politikant, niti je vodio političke igre, igre između istoka i zapada, sjevera i juga. On je bio pastir, svetac, čovjek koji je ljubio svoj narod i svoje stado i oko toga je skrbio i bio je iznad svih onih zakulisnih mogućih igara. Dobro je znao svet Ivan da istinski interes naroda ne može biti poistovjećen s političkim interesom, interesom vremena, trenutka, s nekom pogodnošću koju možemo negdje na društvenoj razini
ili ekonomsko iskoristiti. Zato je Ivan imao drugčiju viziju i drugčiji pogled, drugčiju perspektivu na stvarnost života, na budućnost, na ono što je trebalo učiniti da se izabere sretna budućnost ovoga naroda. Njegov pogled nije bio usmjeren na zemaljski interes, već na nebeski. Ali je vrlo dobro znao da čovjek ima i svoje zemaljske ciljeve, čovjek ima i svoje zemaljske planove, ali je neophodno takve planove uskladiti s nebeskim, u protivnom čovjek bira sebi propast. Planovi i ciljevi koje čovjek izabire na zemlji moraju biti vođeni nebeskim. I čuli smo kako Isus u Evanđelju govori da je apostolima vlast, kaže, navještajte, došlo vam je kraljevstvo nebesko. Živite na zemlji, ali ne zaboravite, postoji kraljevstvo nebesko. Zato sveti Ivan nije mogao možda znati ni predvidjeti sve politička igre i događanja. Nije mogao predvidjeti političku možda budućnost, poteze. Ali je dobro znao da mir nema alternativu. Da spasenje, da unutarnja blagodat, da blagoslov Božje milosti iznutra, da čestiti krepostan život nema alternativu i to se ne može ratom ostvariti. Netko se može osloboditi od nekog izvanjskog neprijatelja, ali istinski mir treba priskrbiti životom kreposti. Mora priskrbiti živeći vrednote. Mora priskrbiti vjernošću riječi Božjoj. Zato je Ivan znao da je to božanski mir koji nije prisilan. To ne može biti nametnut mir. Mora biti mir koji iznutra dolazi Gospodinu i od Gospodina u ljudsku dušu. A Ivan je u sebi nosio taj mir. On je bio istinski mirotvorac, kako reče i Gospodin, pošalje svoje učenike da mir navještaju. Jednako tako i sveti Pavao u drugom čitanju. On je donosio mir među zavađene obitelji, zavađene ljude. Donosio je mir među državne poglavare i narode. I nije bio za lažni mir, već za onaj istinski, iskreni mir koji počiva na pravdi, koji se temelji u Bogu i koji dolazi kao dar Božji, dar božanske mudrosti nama ljudima. On je mogao doživjeti taj mir, nositi ga u sebi i potom ga drugima dijeliti, jer on ga je u sebi od Boga primio. Zato je mogao Ivan živjeti mirno i pred hrvatskim kraljevima i mogao je jednako tako stati pred mađarske vladare, mogao mirno pogledati svom narodu u oči, jer je dobro znao da vrši volju Božju i da ima Božje poslanje. Mogao je to jer je bio neporočan čovjek. O njemu Toma arhidijakon zapisao: za ljubav nebeske domovine je vodio je strog život, prezirući sve naslade tijela. I kako kažu, porastao do tolike milostne visine da su se u njemu isticali neki znakovi svetosti. Stoga je i u životu i nakon smrti bio u velikom štovanju svojih sugrađana. I čujemo da to i Toma arhidijakon splitski svjedoči. Njemu je bilo na pameti da uvijek živi vrednote vječne domovine. Imao je ljubav prema vječnoj domovini, zato je mogao prenijeti i onu ispravnu ljubav prema zemaljskoj domovini, jer mu je sam Gospodin bio kriterij, on ga je nadahnjivao da zna kako se ispravno ponašati. A kako je to ostvario? Čuli smo. Ne političkim utjecajem, ne crkvenim utjecajem, ne preko ne znam nija koji vojske i ne znam koji drugih zemaljskih sredstava. To je čovjek ostvario krepošću, askezom i čestitošću vlastitoga života. Tu se gradi domovina, tu se gradi budućnost. Zato, draga braćo i sestre, to je i nama danas ključ budućnosti.
jer sveti Ivan ne želi da mi o njemu danas razmišljamo samo kao o nekom muzejskom izlošku. On je među nama živ i svojim životom svjedoči da je čovjek pozvan živjeti pred sveto, pred licem Božim. I tada skrbi za sebe i svoju budućnost i budućnost svoga naroda. To je ključ i nama danas, dok i mi razmišljamo danas o sudbini svoga naroda, ovim našim vremenima 21. stoljeća. I mi smo uronjeni u neke procese, procese evropske, svjetske, i pitamo se može li se Hrvatska i ovaj narod odhrvati, može li ostati na povijesnoj sceni ovim vremenima globalizacije, globalnog interesa koji pomalo sve gazi ispred sebe. Svet Ivan svojim životom poruči i rekoh, nije bio Hrvat, ali imao je ključ rješenja za svoj narod, za ovaj narod koji je on ljubio i kojemu je bio uzor, da ga životom i primjerom pouči što mu je činiti. I nama danas, ako budemo štovali i nasljedovali svoga sveca, imamo u ruci ključ budućnosti. Imamo ključ po kojem će nam se otvoriti vrata vječnosti. I kako reče tom arhidžakom, da su ga ondašnji Trogirani štovali i za života i nakon smrti. I nama se danas postavlja isto pitanje, štujemo li ga mi i na koji način? Da li samo jedan dan, nekim folklorom, možda s malo procesije, ili ga štujemo istinski jer upijamo vrijednosti života kojima nas je on učio? Ili ga štujemo na način da se u njega ufamo? Ili se možda danas u ovim vremenima više ufamo u kraljeve, predsjednike, direktore, bankare, političare, zvijezde ove ili one naravi? Ako bolje poznamo takve i to čime se oni bave i što govore, nego što poznamo život i djelo svoga sveca, onda očito nam nije baš toliko stalo da ga štujemo i častimo. U što danas svoju nadu polažemo? Polažemo li je u kunu, u euru, u Schengen ili ne znam što drugo? Ili polažemo nadu da svoj narod možemo zaštititi samo živeći sveto, kreposno i čestito, kao što nas je Ivan učio? Jer nas neće sačuvati ni Evropa, ni Amerika, ni eur, ni kuna, ni Schengen, ni neka druga grana i granica i asocijacija. Ovaj narod se može očuvati, može održati samo živeći sveto, onako kako nas je Ivan učio. A da ovo sve drugo treba biti i funkcionirati, Ivan nije bio protiv toga, poštivao je ono što je bilo na povijesnoj sceni. Ali je znao da dobrobit naroda ovisi onom iznutra, o srcu koje se Bog otvara, o srcu koje za Boga živi, o srcu koje prima kraljevstvo Božje i na tom kraljevstvu Božjem gradi budućnost svoje sadašnje domovine. Zato i nama ostaje zadatak izgrađivati svoju domovinu i sve činiti da se čuva ovaj narod, da i u zemaljskoj obnovi, da mu se ne pomrači pamet i da ne pođe za zemaljskom slavom i uspjehom, za novcem i zaradom, nego da radije krene za krepošću i svetošću na koju nas živi Bog poziva, a o kojoj nam naš zaštitnik svjedoči. I na ovom putu može nas spasiti i potaknuti samo život po primjeru svetaca. A o svetom Ivanu stari životopisac zapisa: uzdignu dakle na pontifikalnu katedru, nije se odao lijenosti da ga pokvari, kao što mnogi običavaju zgrabiti priliku za lijenu besposlicu, nego je predan neprekidnom razmatranju, cijeli je tijek svoga života prožeo postovima, molitvama, bdjenjima i milostinjama. To reče za njega njegov životopisac. Mogao je kao biskup biti ljenčina,
da uživa u časti, u vlasti, u lovorikama, ništa ne raditi. Ali on je izgarao za svoj narod i pokazao da je to jedini pravi put. Živio je prema primjeru svetoga Pavla, što smo čuli danas u drugom čitanju. Nije se okolio, već ponizno radio. Ponizno se zauzimao za dobro pred svima. Sve ljude istinski ljubio, sa svima bio u miru, jer je imao Kristov mir i jer je znao da mu je taj mir drugima prenositi. I to je put, draga braćo i sestre, onoga što i mi danas trebamo činiti. Ako hoćemo da nam društvo procvjeta i da nam plodove donosi, kao što smo čuli da navijesti prorok Izaija u prvom čitanju, gdje vidi da pustinja cvjeta, da se pretvara u voćnjak, da dolazi Božji mir i blagostanje na ono što je nama povjerena zemaljska domovina. Dao Gospodin da poput svetog našeg zaštitnika povjerujemo njemu, te da shvatimo da nam je došlo s Kristom njegovo kraljevstvo. Približilo se i nama kraljevstvo Božje. I ako išta, sveti Ivan je to svjedočio. Neka nas toga snaga tog kraljevstva motivira, neka nas vodi, neka nas nadahnjuje da možemo biti novi ljudi, da možemo svojim životom jamčiti mir, sigurnost i budućnost svome narodu, jer to nam ne može zajamčiti nitko izvana, nego samo mi iznutra svojim životom možemo donijeti jamstvo stabilnosti ako u svoj život primamo Boga živoga. Neka nas na ovom putu prati i zagovor, pomoć i zaštita svetog Ivana, da možemo zajamčiti sebi i svome narodu mir i dobrobit od svih zala i pošasti za duga stoljeća, ali nadasve da pod zagovorom i zaštitom svoga sveca možemo doći u kraljevstvo nebesko, gdje ćemo svoga Boga zajedno s našim zaštitnikom Ivanom, sa svetim Lovrom i svima svetima hvaliti i slaviti po sve vijeke vjekova. Amen. Nakon svečane svete mise, na glavnom gradskom trgu organizirala se prigodna zakuska, a druženje svojim nastupom uveličala narodna glazba Trogir. Ni kiša nije omela ovu veliku proslavu. Pa tako je, u Trogiru je uvijek bogat program za Dan grada i to nas veseli i raduje da je to tako i da će biti to tako i u buduće. I sami građani to pozdravljaju i vesele se ovom danu, Danom grada, Danom našeg zaštitnika Svetog Ivana Trogirskog. Nakon svečane svete mise, sam nastup narodne glazbe, ali i domjenak, pa ko se pripremio, tko je organizirao sam domjenak? Tako je, svake godine tradicionalno pripremimo za građane nakon mise jednu malu zakusku. U toj zakusci učestvuje i grad Trogir, turistička zajednica grada Trogira i udruge, lovačka udruga, Trogirska karnevalska udruga, koji pripremaju i suport su u podjeli hrane. Hrana je jako ukusna jer naši lovci to znaju dobro spremiti, pa tu je ova divljač koja je jako ukusna i građani se evo malo s time počaste i vesele tom obroku. I sam interes, evo kiša nije poremetila planove, jesu li građani u većem broju na samom trgu ili? Pa tako je, evo sveti Ivan Trogirski nam je uvijek uslišio naše molbe, pa tako i ovaj put da smo u ovim radosnim trenucima, da nemamo kiše, da se svi zajedno družimo i veselimo ovom danu. I kako bi se zapravo nekoliko riječi objasnili važnost proslave Svetog Ivana Trogirskog za same Trogirane, naravno, a i za samu okolicu?
Pa za same Trogirane i okolicu to nam je velika čast i ponos što možemo našeg svetog Ivana Trogirskog slaviti i s time se ponosimo i kao građani grada Trogira i okolice. Naravno, udruga Rašpe i Jute, dugo nismo čuli same novosti od ovog priznanja na svečanoj sjednici, a i ono što nam slijedi do samog adventa, pa što se događa novoga u udruzi? Pa evo, mnogo toga se događa u Trogiru, tako da i Trogirska krenovarska udruga prepoznata kao jedna od udruga koja jako dosta daje u samom gradu Trogiru, a to su one svečanosti koje počimaju sa prvom predajom ključeva, pa nakon toga sa karnevalom i ne samo to, nego udruga učestvuje u svim manifestacijama grada i ono šlag na kraju što se kaže za adventsko vrijeme, mi u tom vremenu organiziramo za svu djecu u gradu po vrtićima i školama jednu radost da se sva djeca tim blagdanima raduju i vesele. Naravno, ovo priznanje grada Trogira vjerujem da je dodatni vjetar u leđa za sve ostale ideje i planove koje dolaze. Pa tako, evo, dodatni je vjetar u leđa, to ste dobro kazali, ali evo, bilo bi nam još draže da se mladi priključe našoj udruzi kako bi bili masovniji i rekao bi izazovniji u ovim vremenima. Mi uvijek kad radimo karnevale, uvijek se bavimo gradskim temama. Prošle godine smo imali mostove jer nam je Čijovski most bio u rekonstrukciji, pa smo građanima ponudili jednu zipline metodu da se prebace sa Trogira, odnosno sa Starog grada na otok, a ove godine idemo u zelene projekte. Tako već najavljujemo da želimo da naš grad bude zelen i prepoznatljiv, odnosno više cvijeća, manje smeća u gradu Trogiru. Ima li novih članova, kako ih nastavite privući, jer to je zapravo najteži zadatak? Pa najteži zadatak je privući članove, ali evo, kad nas vidu u našim nastupima, onda nam prilaze i žele da budu članovi udruge. I za kraj poruka Trogiranima, povodom proslave njihova grada? Pa evo, poruka svim Trogiranima, nek vam ovaj dan bude veseo i veselite se. Veselje se nastavlja. Na dobro vam došla Stivanja. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rentakar. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. U povodu proslave Dana grada Trogira u galeriji Cate Dušin Ribar predstavila se knjiga Fotografija u Trogiru. Fotografija u Trogiru. Tko je ovjekovječio Trogir, a tko Trogirane od 1850. do 1950. godine?
Najnovija publikacija Muzeja grada Trogira rasvjetljava i sistematizira nedovoljno poznatu i slabo istraženu povijest fotografije u Trogiru, te prikaza Trogira i njegovih stanovnika na fotografijama. U knjizi se iznosi gotovo 150 značajnih, zanimljivih i rijetko viđenih svjetlopisa. Pa evo jedna nova publikacija Muzeja grada Trogira, zove se Fotografija u Trogiru, ja je u zagradama jer zapravo predstavlja i fotografe i fotografiju u Trogiru, a podnaslovio je Tko je ovjekovječio Trogira, tko Trogirane od 1850. do 1950. godine. Dakle, to je jedno 100-godišnje razdoblje u kojemu stvarno se u istinu stane razno raznih ličnosti, razno raznih osoba koje su ovjekovječile Trogir, bile one profesionalni fotografi, bile fotografi amateri, putnici, bili domaći. Posebno bih istaknula da smo uspjeli pronaći i 10 tu rezidencijalnih trogirskih fotografa, kako profesionalaca, tako i amatera od 1911. godine kada se javlja prvi. Isto tako brojne zanimljive priče vezane za putnike koji su dokumentirali naš grad, tako da se naš grad zapravo čuva u arhivima diljem svijeta. Najzanimljivije možda u zakladi Primoli u Rimu, kada je dakle grof Primoli zajedno sa caricom Eugenijom Bonaparte, bivšom caricom, posjetio Trogir 1891. godine, te smo njega eto detektirali kao jednog misterioznog grofa koji je u svim medijima bio nazvan kao grof Tremoli. Tako da eto, to je bilo jedno baš sjajno otkriće na kojega smo jako ponosni. Autorica predstavlja fotografsku povijest Trogira, kronološki predstavljajući domaće i strane autore koji su snimali grad i njegove motive. A evo i kakav je to Trogir na fotografijama. Trogir je prekrasan, mislim, Trogir je prekrasan i danas, a tada je bio još ljepši. Nekako odiše tom starom patinom. Ljudi su drugačiji, jako je interesantno vidjeti odjevanje ljudi, dakle iščitati povijest mode i zapravo sve se te fotografije mogu gledati interdisciplinarno. Bilo iz pogleda različitih znanstvenih pristupa, građevine, arhitekture, povijesti društva. Tako da stvarno jedno eto, bogato nasljeđe koje imamo i koje je zapravo ova sama knjiga je tek, mislim, jedan početak i okosnica istraživanja koje će se u budućnosti sigurno trebati proširiti. Maja u ovoj knjizi piše o najstarijim poznatim fotografijama Trogira. Kronološki donosi 73 ličnosti koje su ovjekovječile grad, istražuje tko su fotografi koji su djelovali u Trogiru i otkriva gdje su se nalazili prvi fotografski atelijeri. Svakako ne baš jednostavan zadatak. Koliko teško, toliko je i zadovoljstvo i gušt, a kad ljudi rade stvari s ljubavlju, onda je to puno lakše, tako da to zapravo nije ni posao, nego i radno vrijeme i slobodno vrijeme se tome posveti, tako da eto, uistinu jedno veliko zadovoljstvo je predstavljalo vidjeti sve ove fotografije, neke po prvi put. A kako je cijela priča započela? Pa zapravo sve je i krenilo zbog Trogir Time Travela, to je Facebook stranica i blog koji sam pokrenula u Muzeju grada Trogira. I jedan projekt među brojnim projektima koji su plasirani preko te stranice je bio i projekt Vanka Okvira, neka trogirski svit vidi svita, koji je zapravo i potaknuo ovu knjigu. Dakle, zamolili smo svoje sugrađane da nam ustupe svoje obiteljske fotografije, da malo pronjuškaju po svojim šufitima, po škafetinima i u nekim možda odbačenim starim kutijama i pronađu svoje obiteljsko blago, donesu ga u muzej kako bismo ga mi digitalizirali i na neki način makli iz okvira i pokazali svijetu. Jako sam zahvalna svojim sugrađanima kojih se stvarno veliki broj odazvao i eto, oni su zapravo bili glavni pokretač ovog samog izdanja. Trogirane je privukla zanimljiva tema. S obzirom s koliko sam ljudi razgovarala, koliko je ljudi doprinijelo, stvarno sam ponosna da su se svi tako odazvali i jako mi je drago da je galerija prepuna. Dodajmo, knjiga je objavljena uz financijsku potporu grada Trogira i Splitsko-dalmatinske županije. U Marini Kaštela u Kašel Gomilici predstavljen je bogat program festivala Zimfest. Evo detalja. Kaštela u znaku Crljenka Kaštelanskog i njegovih vinskih rođaka te tradicijskih jela, Zimfest 2022. Program festivala od četvrtka do subote donosi kušanje vina, ali i kušanje tradicijskih jela, a dolazak su najavili brojni vinari i gosti. Ove godine, osim Crljenka i njegovih bliskih rođaka, predstavljaju se i druga vina.
Grad Kaštela ima bogato kaštelansko kulturno ljeto. Sad nastavljamo sa daljnjom promidžbom. Znači, nama je posebna čast i zadovoljstvo, evo, i ovaj sajam, jer se i na taj način promiče ime grada Kaštela, koji je na ovaj način poznat ne samo u Hrvatskoj, nego u međunarodnoj zajednici, jer priča o ovom kaštelanskom crljenku stvarno već je poznata i ispričana. I zna se da je kaštelanski crljenak predak tog Zinfandela kalifornijskog. I ovo je jedna nagrada našim vinarima koji će se na ovaj način promovirati i dobiti jedno zasluženo mjesto u svjetskom tom vinarstvu, jer naša bogata ponuda, eno i gastro ponuda, stvarno ima svoje mjesto pod suncem kako u Hrvatskoj, tako i cijelom svijetu. I također, dakle, tako se promiče grad Kaštela. I pozivamo turiste i sve naše građane da se priključe i da vide sve naše bogatstvo, naše gastro ponude, naših tradicijskih jela. I evo, dobrodošli. Spomenuo sam u New Yorku, a trenutno je u Londonu, ali bilo je više lokacija, ali to New York je poseban, upravo zbog toga što oni hvale svoj Zinfandel, koji je u biti naš, odnosno kaštelanski, i to je fascinantna priča, da smo mi u sred Amerike, u New Yorku, na jednom od najvećih svjetskih sajmova, prezentirali kaštelanski crljenak, odnosno oni su mislili da je to njihov Zinfandel, a to je naš crljenak, i bilo je fascinantno da oni probaju to vino i da ga dobiju agenti i novinari, da se podsjete od onu priču iz 2001. Ne znaju oni svi tu priču, da je to, da je Zinfandel ipak iz Hrvatske, iz Dalmacije, iz Kaštela, oni to ne znaju, tu priču treba širiti, i stoga veliko hvala našem Srećku Radniću i svim ostalim vinarima i ljudima i kaštelanima, gradu, turističkoj zajednici, što promoviraju tu priču, jer vjerujte mi, promocija je itekako potrebna. Pa u biti, to je jedan korak naprijed, znači nam lakši izlazak na tržište, pogotovo onima koji tek sad počimaju, ali i vidljivost, jednostavno, Mora se biti uvijek prisutan da bi se održavao, da bi ljudi znali da postojimo, da imamo vina, da su ta vina dobra. To će se u biti uvjeriti kroz ovih par dana. A prodaja je bila dobra i dobra je još, a urod je bio, šta se crljenka tiče, odličan. Pored te suše, stari vinogradi su dobro to podnijeli, jedino ovo malo u zadnju kad je kiša pala za ova kasne sorte. Ali opet sve u svemu je bila dobra berba. Moja obitelj se bavi proizvodnjom starih autohtonih sorti. Od crnih vina imamo Babicu, a od bijelih sorti imamo Tribljan. To su dva vina, jedno je crno, jedno bijelo, koje već dugo, dugo godina, već treća generacija uzgaja u obitelji moga supruga. A i ja zajedno s njima. Veselimo se svima pokazati šta imamo, veselimo se pokazati da smo i mi wine food destinacija, enogastrofen destinacija, gdje ljudi mogu doći jako dobro popiti, jako lijepo se najesti i otići zadovoljni iz Kaštela, što bi se reklo. A veselimo se i produžetku sezone, što je sama promocija naših vinara koji ulažu veliki trud i pokušavamo baš da se priča o našem crljenku, čuje što dalje i dalje. Tijekom tri dana posjetitelje očekuje festival vina te Jadranski sajam tradicijskih jela i vina, odnosno tri dana se slavi crljenak uz ostala vina. Reka je da su oni ka dva broda, jerbo oboje puno volidu more i da će du sritno tako navigat, a ona ga je pitala kad će du akoštat, jerbo se bidna umorila, a more biti i štufala. Samo mu baš otako nitila reć. A on je reka da neće do skupa koštat, jerbo u porat ne more do oba dva broda stat. Pa će on poć u vanka malo daje, a nju će usidrit malo bližje. Njezina justa više ništa nisu rekla. Kad se on usidrija, ona je digla sidro. Poštovani gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Dalmacija moga oka. Srdačan pozdrav!